Ti me pitaš koga volim, evo da ti odgovorim. Brzo čitaj prva slova, evo tebi odgovora ili još jedna. Sad si još Pupoljak, a kad budeš Ruža, želim ti... Franu za muža. Vjerojatno je ovo od Franine zaručnice. Spomenar koji sam našla negdje u redakciji. Dobro jutro iz knjižnice Bogdano Grizović. Ovdje smo da bi vam predstavili jednu zanimljivu izložbu spomenara koju je sakupila udruga Random, a sve zato što žele očuvati baštinu. Željka Novaković je s nama. Recite nam zašto ste odlučili sakupljati spomenare, kako je to krenulo? Dobro jutro, pa slučajno je krenulo. Našli smo spomenar na internetu kad je suprug tražio stare ploče i jednostavno je malo po malo jedan spomenar vuče drugi i otkrili smo da je to jedan svijet za sebe u kojem pišu razne lijepe poruke, pogotovo ovi stari spomenari iz početka 20. stoljeća, iz 19. stoljeća gdje su pisani krasopisom, razni crteži u tušu, to su zaista rijetki primjerci. Evo, možemo pokazati, recimo, ovaj je stvarno impresivan, jer toliko je truda u stvari uloženo da bi se ovo sve nacrtalo. Evo, ovo je spomenar jedne gospođe Valentine iz Bjelovara. To je 50. 60. godine. Tu su već flomasteri, tu su već zaista crteži koji su moderni, da tako kažemo. Uči valčice, vrijeme se kotura, uskoro će doći velika matura. Baš onako lijepi stihovi. Zašto su se spisali spomenari? Pa spomenari su se pisali u biti da se ostavi uspomena dragim ljudima. Ljudi su očito oduvijek imali potrebu za prijateljstvom, za lijepom riječi. Evo, možemo pokazati ovaj jedan. Ovaj je u stvari, malo sam nešto srušila, nećete se ljutiti. Ovaj je u stvari pravi primjer, pa možemo reći, nekadašnjeg Facebooka. Ovo je spomenar jedne studentice iz Gajeve koja je bila u internatu i gdje, evo, zaista vi možete vidjeti slike gdje je njoj svaka prijateljica uz svoju sliku ostavljala i također poruku. Radi se o gospođi Boženi iz Gajeve. Zanimljivih ima tu. Kako tu izgleda, kako je to zaista nekad izgledalo. Evo, ovo je 1938. recimo. Gdje su se najviše pisali spomenari? Postoji li neka područja u Hrvatskoj gdje ih je bilo više, gdje manje, gdje su bili jako popularni? Pa većinom su ti najstariji spomenari pisani u doba, znači u velikim gradovima, iako to ništa ne znači, znači u pismenim krugovima. Zatim od 50-ih nadalje spomenari postaju popularni u školama i to je najčešće osnovna škola. A kad su se prestali pisati? Pa negdje s pojavom interneta. Internet je kriv za sve. Tako je. Jesu li spomenari služili za, recimo, objavu ljubavi ovako? Da, može se naći raznih ljubavnih poruka. Stari spomenari su u biti, djevojke su ih čuvale do udaje. Tu su im udvarači pisali razne ljubavne izjave i poruke i udvarali im se u biti putem pisane riječi. Vi ste u stvari dobili većinu ovih spomenara. Je li bilo ljudima lako se odreći? Ipak je to nekakva emotivna ostavština. Da, pa u biti ljudi ih nekako žele sačuvati, žele da se glas o njima prenese dalje. Koja je vaša intencija, vaše udruge? Pa intencija je u biti da digitaliziramo, jer ih imamo preko 250 komada i nažalost ne možemo ih sve prikazati, ljudi ih jednostavno ne mogu prelistati jer to je zaista stara građa, oni su prošli dalek put. Evo, moramo samo pokazati još koliko je to lijepo izgledalo i ove korice samog spomenara su bile prekrasne. Izložba je otvorena do 16. ožujka. Hoćete li putovati negdje po Hrvatskoj sa ovom izložbom i mogu li vam ljudi još slati njihove spomenare? Naravno, ljudi se mogu javiti na Facebooku na Muzej spomenara, tamo je naš kontakt ili preko maila. Izložba za sad putuje po Zagrebu, po zagrebačkim knjižnicama, nakon toga idemo dalje, širimo, planiramo ići po ostatku Hrvatske. Dakle, do 16. ožujka možete u knjižnici Bogdano Grizović još pogledati kako su izgledali nekadašnji spomenari, a ja za kraj imam jednu ide ovako stih. Poslaću ti vjetar da ti mrsi kosu, poslaću ti svako jutro rosu, poslaću ti mjesec da ti noću sja, a što se tiče poljupca, pa to ću osobno ja. Veliki poljubac do sljedećeg javljanja. Draga raznježila si moja nas, Martina. Ova moja uspomena, ako ti je kratka, ti joj dodaj čokolade pa će biti slatka. I nek ti ovo srce reče koliko ti želim sreće. Gdje poslati ženu koja je u prvom javljanju proučavala spomenare, nego da upozna krške mladiće iz jedne zemlje koja nam je nadomak tu. Recimo iz Finske koji toliko vole našu službu za posipavanje cesta da su došli tu vježbati. Martina, bit ćeš očito dobra učiteljica.
Ja, pa dobro, mislim, ne bi bilo loše, ali moram vam predstaviti trojicu mladića iz Finske koji su nas došli posjetiti ovdje u Hrvatsku. 4 tjedana će biti ovdje i ovdje će se obučavati za vozača. I moram ih predstaviti. Dakle, Kristijan, Timo i Anti. Njega smo naravno već odmah prozvali. Ante, good morning, guys. So, what was your first impression about Croatia when you came here? Well, it's a really beautiful country and I do like all the people around here. And what about the weather? It's really gorgeous. Naravno da se dečkima ovdje sviđaju mi se ljudi i jako im je toplo ovdje. What about girls? Oh, they are so beautiful. Okay, naravno da su djevojke krasne. What is your schedule for next 4 weeks here in Croatia? We came here last week and we are going to have 3 weeks of practical training in 3 different companies and then on the last week we are going to be at the school. Dakle, 3 tjedna će ovdje biti na stručnoj praksi, a kasnije zadnji tjedan će biti ovdje u školi. And what about, I have one more question. When snow falls in Finland, how quick do you clean the streets? Well, the trucks go like maybe 30 minutes after the snowing has started. 30 minutes. Yeah, around that. We can learn something from you. Dakle, nakon pola sata snijeg je čist, finske ulice su čiste. Dobro jutro želim i gospođi Snježani Kovač iz Škole za cestovni promet, inače pedagoginji i organizatorice ove razmjene. Dobro jutro vam želim. Kakav je princip ove razmjene? Naših 3 učenika su također bili u Finskoj. Na koji način surađujete? Dakle, dobro jutro svima. Naših 8 učenika je bilo u školi iz koje dolaze ovi učenici. Bili su na 2-tjednoj stručnoj praksi u okviru projekta u kojem smo 72 učenika iz 3 škole slali na praktičnu nastavu u inozemstvu. Što će oni ovdje učiti, što su naši gore naučili? Pa naši su bili u poduzećima, bili su u školi koja je jako praktično usmjerena, a učenici iz Finske bit će 4 tjedna, kao što su sami rekli. Prošli tjedan su bili u Mediki, ovaj tjedan su gosti Zagrebačkih cesta i sljedeći tjedan Špoljar transporta, a ovaj 4. tjedan provešće u našoj školi gdje će biti uključeni u trening vezan uz elektromobilnost, dakle nešto što mi njima možemo ponuditi što oni u svojoj školi nemaju. Alen Gospočić, direktor Zagrebačkih cesta, dečki uče za vozače. Što ćete vi njih ovdje učiti ovoga tjedna? Pa prije svega pozdrav svim našim sugrađanima, a posebno ovim mladićima koji su došli na pravi onaj jedan trening u jednu firmu koja doista odiše jednom organizacijom i redom. To pokazuje i djelovanje kroz zimsku službu, ali ono što je bitno za njih, ovdje će sa doista jednim od najiskusnijih vozača u državi susretati se svaki dan, obići sva gradilišta koja su trenutno aktivna u gradu, naravno našu novu asfaltnu bazu, drobilicu kamena, zapovjedni centar zimske službe, signalizaciju semafore. Znači, evo, čuli ste, oni očiste ulice za pola sata. But impressed. I'm impressed. How to say that? Da, stvarno dobro, još su mladi, moraju puno toga naučiti, ali vjerujem da oni mogu u dobrim vremenskim uvjetima odraditi svoj posao. Hvala vam lijepa. Pitaćemo samo još dečke. Why did you decide to apply for this exchange? Mainly because we had a chance. And it's never a bad thing to have an experience like this. Pitala sam dečke kako to da su se odlučili prijaviti na ovu razmjenu, a kažu naravno da ovakvu priliku bi bilo šteta propustiti. How do you say good morning Croatia in Finnish? Hyvää huomenta, Kroatia. Hua, okay, you can go and go on the truck, start the engine, guys. Good luck in Croatia. A vama, dragi gledatelji, hua, Horvacija.